Dobar dan, dragi učenici, ja sam Zrinka Kovačević i u ovoj video lekciji obrađivat ću s vama novelu. Za rad će vam trebati tekst novele, olovka i bilježnica, pa vas molim da se pripremite kako bismo mogli krenuti. Što ćemo naučiti? Najprije ćemo obraditi novelu Vjekoslava Kaleba Gost. Naučit ćete obilježja novele kao i razliku između novele, pripovjetke i romana. Na kraju ćete svoje znanje provjeriti zadanim zadacima. Prvo vas molim da pogledate snimku na poveznici koja je navedena na slajdu. Poveznici možete pristupiti i na način da skenirate kod sa slajda. Zapišite osjećaje i razmišljanja koja su vam se javila tijekom gledanja snimke. Jeste li se ikada našli u takvoj situaciji? Kako ste se osjećali? Posudite i pročitajte novelu Vjekoslava Kaleba Gost. Odgovorite na sljedeća pitanja. Opišite tijek radnje. Navedite likove iz djela, odredite mjesto i vrijeme radnje, odredite temu novele. Koje motive prepoznajete? Citirajte neki od opisa iz novele. Kakav je taj opis? Dug ili kratak? Na koje vrste karakterizacije nailazite u noveli? Kakvi su dijalozi u noveli? Je li pripovijedanje ovoj noveli sažeto ili opširno? Kakva je atmosfera stvorena u ovoj noveli? Nakon što odgovorite na zadana pitanja, nastavite s gledanjem video lekcije. Sada ćemo zajedno analizirati novelu Gost. Najprije ste trebali opisati tijek radnje u ovoj noveli, što znači da ste morali odrediti uvod, zaplet, vrhunac i rasplet. Uvod bi bio sljedeći. Jedna siromašna obitelj Dalmatinske zagore, kao i svake druge večeri, pripremala je večer. Do zapleta dolazi kada se pred njihovim vratima pojavljuje neočekivani gost, gospodski pas kojemu daju večer. Do vrhunca dolazi kada se skupljaju seljaci te raspravljaju, čak se pomalo i svađaju jer ne mogu odrediti otkud je pas stigao i koje je značenje njegova dolaska. Do raspleta dolazi kada se pas najednom ustao, protegnuo i nestao u dubokoj noći. Likovi na koje nailazimo su seljak Frane, njegova žena Mara, njihova kći, pas, susjed Špirkan, zvonar Markutina i seljaci. Mjesto radnje je neimenovano selo u Dalmatinskoj Zagori. Vrijeme radnje je večer, tema je dolazak neočekivanog gosta, lovačkog psa, u dom siromašne obitelji. Motivi bi bili sljedeći. Neobična komunikacija psa i obitelji pogledima, neočekivan događaj kao nada za željenu promjenu, grumen tvrde kaše kao simbol siromaštva nasuprot gospodskom mirisu psa. Opisi su kratki, u noveli nailazimo na etičku, govornu, socijalnu i psihološku karakterizaciju. Primjerice, kada obitelj prima svoga gosta, psa, kao sebi jednakoga na večeru, to govori o tome kakvi su oni ljudi i domaćini, što bi bila etička karakterizacija. Likovi govore idiomom Dalmatinske zagore, što je govorna karakterizacija. Iz opisa kuće i večere, zemljani pod u kući i tvrda kaša u drvenim zdjelama, možemo zaključiti da je riječ o siromašnoj obitelji koja živi, kako je navedeno, u pustom selu. Za razliku od njih, njihov gost je, tako reći, gospodski pas. Kada govorimo o psihološkoj karakterizaciji, majka je pobožna, maloumna kći je radosna i znatiželjna, a seljaci su također znatiželjni. Dijalog u noveli je zbijen, pripovjedanje je sažeto, stvorena je mistična atmosfera koju je izazvao neočekivani gost s kojim se obitelj ophodi kao s čovjekom. Dakle, novela je kratki i zatvoreni prozni oblik. Ima samo jednu glavnu radnju, manji broj likova i nagli rasplet. Zbivanje je vremenski i prostorno ograničeno, opisi u novelama obično su kratki, pripovjedanje je sažeto, a dijalog zbijen. Sada ćemo reći nešto o razlici između novele, pripovjetke i romana. Novela je najkraći od navedenih oblika. Najčešće opisuje samo jedan događaj i ima nagli obrat. Pripovjetka je duža od novele, ima veći broj likova i događaja. Opisivanje i pripovjedanje je opširnije i detaljnije. Roman je najsloženija prozna vrsta. U njemu se javlja mnoštvo likova i događaja. Dakle, razlika između novele, pripovjetke i romana je u složenosti oblika. Sada vas molim
da riješite sljedeće zadatke. Što je novela? Koja je razlika između novele, romana i pripovjetke? Prisjetite se nekog svog susreta s neočekivanim gostom. Na osnovi onog što ste naučili tijekom današnje video lekcije, napišite nacrt ili pripremu za pisanje novele. Opišite glavnu radnju, gdje bi se i kada radnja odvijala, te koji bi likovi sudjelovali u radnji. Hvala vam svima na pažnji, želim vam ugodan ostatak dana.